Završetkom godine, dakle, radimo reviziju ili sumaciju svega onog što smo radili prošle godine, dakle, zbrajamo pluseve i minuse i možemo reći da smo ove godine zadovoljni, jer bolnica ove godine, za razliku od godine prije, će poslovati financijski pozitivno u to iznosu, dakle, procjena je sad negdje oko 8 milijuna kuna, detaljan financijski izvještaj ćemo imati kad se, dakle, financijske izvješće podnese za cijelu godinu. Dakle, ono što nas veseli iz te prošle godine je da je to rezultat i našeg djelovanja, da to nije samo puka slučajnost, nego da smo u toj godini djelovali tako da su dva glavna događaja na koje smo utjecali se odigrala, a to su razdvajanje Brodske i Novogradiške bolnice i potpisivanje ugovora sa Ministarstvom zdravstva i regionalnog razvoja i europskih fondova u iznosu od 40 milijuna kuna. Zašto nam je važno ovo razdvajanje bolnica? Upravo iz toga što smo i mi i Novogradiška bolnica u tom tijeku pokazali da nismo i ne trebamo biti pilot projekt koji smo bili ove 2,5 godine u vrijeme sanacije i spajanja bolnica, i prezentirali smo se sa svojim radom koji omogućavaju naši djelatnici i svojim znanjem i upornošću, dakle, da pripadamo mi u drugu kategoriju, Slavonski Brod, a Nova Gradiška u svoju četvrtu kategoriju, i da smo u tim kategorijama ravnopravnim bolnicama s kojima se volimo mjeriti, a to je Brod se mjeri sa bolnicama iste veličine, Varaždin, Pula i Zadar. I ono, dakle, što smo uspjeli ostvariti kroz prezentaciju tog našeg rada je to da nas se prepozna, pa i financijski, i odmah je rezultat, dakle, u ovom smislu pozitivan, i da nas se vrati, dakle, na one nivoje koje smo imali prije sanacije. Naime, u tijeku sanacije broj akutnih kreveta u Slavonskom Brodu i u Novoj Gradišci je značajno smanjen, i čovjek bi rekao da broj kreveta ne utječe toliko. Međutim, on vam utječe, dakle, vi možete raditi s krevetima i bez kreveta, ali utječe svakako na formiranje i limita koje Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje potpisuje s određenom bolnicom. Mi smo prezentirali da je nepravedno kroz master plan iz 2013. i Brodska i Novogradiška bolnica izreducirana u akutnim krevetima, i da svojim obimom posla i specifičnosti posla zaslužujemo drugačiji status. Meni je drago da je ministarstvo i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje to prepoznao, a to prepoznajem upravo prema tome što su nam, dakle, omogućili i ovu sanaciju krajem godine od 22 miliona u prvoj tranši, a nakon toga još 7 miliona, dakle, govorim zajedno, Brod i Nova Gradiška, što je, dakle, više od svih drugih općih bolnica, dakle, i što su nas prepoznali čak i u ovoj, dakle, mreži kreveta koja je postavljena. U toj mreži kreveta, dakle, Brod je prije sanacije imao 511 akutnih kreveta, Nova Gradiška 168. Nakon spajanja Slavonski Brod je pao na 360 akutnih kreveta. Mi smo prezentirali potrebu, dakle, da imamo veće limite i veći broj kreveta, i moram reći da su nas i u ministarstvu i u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje prepoznali, tako da broj kreveta u ovom trenu u Slavonskom Brodu je 426 plus 88 sjedalica ili stolica za dnevnu kirurgiju, a u Novoj Gradišci je također vraćena 138 akutnih kreveta plus sjedalice. To nam je omogućilo da se, dakle, u pregovorima sa HZZO-om orijentiramo i da im prikažemo, dakle, i specifičnosti koje radimo, da imamo, dakle, i sofisticirane pretrage koje, dakle, zahtijevaju veću financijsku potporu i tako dalje. I na temelju toga, dakle, je omogućena i ova najveća sanacija, a i funkcioniranje samih bolnica, ja mislim da će u budućnosti biti bolje, jer su nam, dakle, limiti korigirani. Ok, da biste zadržali taj trend kojeg ste naglasili ovdje, potrebna su vam ne samo tehničko-tehnološka sredstva, nego i ljudi. U odnosu na 2016. godinu, koliko ste imali broj kadrova 2017. i kakva je projekcija za 2018. u svijetu, posebno činjenice da liječnici hrvatski u zadnje 2-3 godine namjeravaju ili pa čak i odlaze izvan zemlje s jedne strane, i s druge strane u svijetu činjenice da ste imali problema u potpisivanju ugovora s specijalizantima.
Dakle, kakva je situacija u toj kadrovskoj oblasti? Pa, situacija je ista kao i u ostatku Hrvatske. Ono što čini bolnicu nisu, jesu, ali nisu osnov, dakle, zidovi i aparati koje imamo, medicinski aparati, nego ljudi koji s tim rade i koji sve to omogućavaju. Slavonski Brod se do sad nije mogao požaliti na svoje kadrove, ni na broj, ni na njihovu izvrsnost, bi rekao. Međutim, u zadnje vrijeme to postaje problem na nivou cijele Hrvatske, na nivou cijele Slavonije pogotovo, pa onda tako i Slavonskog Broda. Broj zaposlenih, dakle, je ove godine, na kraju godine 1134, i to je nešto manje nego godinu prije, jel? Za jedno 30-ak manje sveukupno zaposlenih. Ono što nas, dakle, neću reći zabrinjava, ali nas, dakle, pali jednu lampicu na oprez, je broj liječnika koji imamo u bolnici. Dakle, sad je ukupno liječnika 226 u Slavonskoj Brodskoj bolnici. Od toga specijalista 103, užih specijalista 60 i 48 specijalizanata. S tim da u tijeku imamo natječaje koji se još nisu izrealizirali za specijalizante, od kojih očekujem, dakle, da će biti 20-ak, možda koji više, tako da bi zajedno bilo jedno 70-ak specijalizanata mjesto ovih 48. Prošle godine je taj broj bio 130 specijalista, 57 užih specijalista i 37 specijalizanata. Dakle, imamo određeni odlazak liječnika. Prošle godine je 15 liječnika otišlo po drugim destinacijama koje idu od Omana, Norveške do Rovinja i Splita. Jel? Tako da je to sad jedan živi organizam koji se u biti stalno mijenja i teško je predvidjeti detaljno i odreagirati na vrijeme da se ta situacija iskorigira. Ono što mi možemo napraviti je tražiti od ministarstva specijalizacije, koje jesmo tražili, dakle, od ovih 20 koji su u postupku, to je samo pola specijalizacija koje smo dobili suglasnost od ministarstva da raspišemo. Dakle, javilo nam se manje od 50% kolega na te specijalizacije. Mi se nadamo da ćemo ih ovdje uspjeti zadržati, međutim, to ne može samo biti ni funkcija, ni obaveza bolnice. Mislim da cijela društvena zajednica treba prepoznati potrebu za ovakvim kadrom i načina na koji ih zadržati u Slavonskom Brodu i u Županiji. U odnosu na ostale bolnice, mislim da možemo reći još da smo zadovoljni. Ako je pitanje, kad bi nas i pitali da li smo zadovoljni, u apsolutnom smislu, apsolutno ne, jer je, dakle, potreba za liječnicima veća. Dakle, mi za EU-statovim statistikama kasnimo, odnosno zaostajemo, i mora se iznaći način da to iskorigiramo. Mi imamo sreću, zahvaljujući tome što Brodska bolnica ima jednu poziciju, zahvaljujući generacijama liječnika koje su radile prije, u koje je dobro doći, u kojoj se može napredovati stručno, u kojoj se može napredovati znanstveno i u kojima smo imali kadrova koji su to i dokazali i ostvarili i u koje mlade kolege prepoznaju kao mjesto gdje se to može nešto naučiti, odraditi, steći određenu bazu za svaku budućnost, tako da do sad još nekako kompenziramo to. Međutim, kad pogledamo ono što nas čeka, određeni odjeli su se ispraznili jer su vrlo interesantni na zapadu u Europi, po drugim destinacijama. Pa, na primjer, ispraznilo nam se odjel za patologiju, sva sreća nije nam se ispraznio odjel za anesteziju, mada kolege dobivaju ponude iz Maribora, iz Rijeke, iz Dubrovnika. Postavljanje vas na funkciju čelo čovjeka bolnice, vi ste u hodu napravili nekoliko kadrovskih promjena na čelnim pozicijama odjela. Jeste li zadovoljni s rezultatima koji su postigli ti ljudi koji ste vi postavili i držite li da je klima trenutno bolja nego je bila prije godinu dvije dana, kad su posebno liječnici i sestre u pitanju? Teško je biti objektivan i odgovoriti na tako pitanje bez toga da svoj rad ne osjećaš kao nešto što ti pripada i što nastojiš zaštititi. Ono što ću reći da je sustav prenapregnut i da je u tom sustavu jako teško rukovoditi
bilo kojim procesom, dakle kad je sve u maksimalnoj torziji i distenziji, kolege koje su došle na ta mjesta se izuzetno jako trude, zanemarujući dio i svog slobodnog vremena i energije, i dakle ulažu maksimalne napore, i ja sam jako zadovoljan s tim što su napravili, pogotovo što brojke koje kad gledamo, dakle to pokazuju. Dakle, mi nemamo pad faktura koje gledamo, koji su dakle na kraju najmirljiviji izlaz iz bolnice, nego čak naprotiv, 2014. minus faktura je bio minus 25 miliona, 2015. 3 miliona kuna minusa faktura. Prošle godine smo napokon imali, dakle, 5 miliona viška faktura, ove godine opet će biti 5 miliona viška faktura. Dakle, to je onaj krajnji pokazatelj koji pokazuje da ljudi odrađuju i da rade. Mi smo ona sredstva koja su nam omogućena da zaradimo, u ovih dvije godine zaradili i zaradili više i prezentirali to HZZ-u. Problem je u tom što HZZO to ne plati. Da. A kažem, prijašnjih godina je bio problem to što nisu opravdali ta sredstva koja su mogli zaraditi. Imate li ambiciju urediti obilježavanje koridora, hodnika s natpisima gdje tko stoluje, pa kad pacijent uđe u taj prostor da se može orijentirati? Ovako stalno mora vući nekog za rukav da pita gdje je šta. Odlično zapažanje koje mi ovdje koji znamo gdje je koji odjel ne primijetimo i ne odradimo. Mislim da je sugestija odlična i da to treba napraviti. Dakle, po mnogim bolnicama vani smo vidjeli da to postoji i da treba. Evo, trebala nam je biti, kako bi rekao, poticaj i dobra sugestija. Mislim da to treba napraviti da se olakša pacijentima snalaženje po bolnicama. Kako stojite s listama čekanja u svim oblastima u odnosu na 2016. godinu, kakva je situacija u 2017. i kako ste s tim prošli u Hrvatskoj? Pa liste čekanja su dakle jedna ružna realnost bez koje se u biti nijedan zdravstveni sustav ih ne može iskorijeniti, pa tako ni naš. Slavonski Brod u odnosu na ostatak Hrvatske je u prosjeku, dakle, čak smo malo i ispod prosjeka za čekanja na ultrazvuke, na magnet, na CT. Ono što mi možemo, dakle, uočiti je kad nam na nekom mjestu se počne produživati lista čekanja, da uprava bolnice sa rukovoditeljem pogleda na koji način to možemo skratiti. U prošloj godini smo to uspjeli na gastroskopijama, u prošloj godini smo to uspjeli na kolonoskopijama, nabavkom još jednog tima i opreme da se može raditi, dakle, paralelno. Na holteru to se odradilo, dakle, gdje su nabavljeni novi aparati, relativno nije velika investicija, i onda se to, dakle, očigledno, na očigled smanjuje. Međutim, na ove neke pretrage koje su, je veliki pritisak svugdje, tu i dalje postoje liste čekanja koje je teško tako lako anulirati, ali smo dakle još uvijek ispod prosjeka Hrvatske. Ono što i kod tih lista čekanja bilo pokušaja, a ja se nadam da će profunkcionirati, dakle i SMS upozorenja i ostalo u tome, tu isto očekujemo pomake i skraćivanje lista čekanja. Naime, nam dosta se ovih pretraga najavljeni pacijenti ne pojavljuju. S tim da, recimo, prošle godine na gastroskopiju nije došlo, dakle, samo na jednu pretragu, odnaravno nije došlo 138 ljudi. Ako on radi poslijepodne 8 gastroskopija, on nije radio 2 tjedna gdje je doktor čekao, te pacijente nisu došli. A recite, uvijek je to bio problem, a sad bi trebao biti manji zbog ovih kompjutera koji imamo i sad elektroniku i to. Kad liječnici, specijalisti naručuju pacijenta u bolnici, kogod dođe, vidi, ima uvijek 10, 15, 20 ljudi čeka. Može li se to svesti na 5 ljudi da čekaju, 3 recimo. Pa da od ujutro 8 do 14 sati nekako se rasporede ljudi, pa kad ih se poziva, odnosno kad se ugovara taj specijalistički pregled, da ljudi ne moraju čekati 4-5 sati. Razmišljate li o tome i mislite li što može?
Ma, apsolutno se može napraviti, jer nas u svim bolnicama u uređenim sustavima to na taj način i funkcionira. Dakle, mi smo prije jedno 2 mjeseca dobili upit upravo u vezi toga od strane pacijenata i onda smo dakle i poslali dopis po odjelima i na stručnom vijeću o tome raspravljali da se pacijenti naručuju u točno određeno doba i dakle da taj dan koji su naručeni, dakle da ne ide po redoslijedu kojem su došli, nego po kojem su zapisani od prije. Međutim, naš narod i mi smo svi skloni poboljšanju sustava koji inače funkcionira vani, pa onda na taj način svi žele u 8 da se do 9 riješe i tu onda nastaju ti problemi. Mislim da se to može odraditi inzistiranjem da svako dođe u svoj termin i od strane liječnika i od administracije koja ih upisuje i od strane na kraju pacijenata da postoji u svoj ako je naručen i on u 10:15, za to ispoštuje i doktor i administrator, a na kraju krajeva i sam pacijent. Jesu li vas prošle godine pacijenti tužili i ako jesu, koliko njih zbog po njihovom mišljenju nekvalitetne usluge koje su dobili u vašoj bolnici? Dakle, tu treba razlikovati različite vrste tužbi od ovih pritužbi svakodnevnih kojih mora biti. Naime, kroz hitni i objedinjeni bolnički prijem u toku godine prođe cijeli Slavonski Brod. Dakle, prošle godine kroz OHBP je prošlo nešto ispod 41.000 ljudi, kroz pedijatriju prođe 5 do 7.000 ljudi, kroz ginekologiju još 5 do 7 i kroz psihijatriju. Dakle, to je kompletan brod prođe kroz OHBP, u toku dana je 4.000 pretraga i posjeta, tako da u tom smislu mora biti, to je jedno aktivno tijelo, živo tijelo oko kojeg mi svakodnevno neke te manje pritužbe na tu količinu ljudi moraju biti, jel? Tako da to rješavamo. Što se tiče ovih sudskih tužbi, u zadnjih godinu dana nismo imali velikih sudskih tužbi, što govori dakle o jednoj standardizaciji i visokoj kvaliteti rada u bolnici. Međutim, imamo tužbi od ranije, dakle u tijeku, ja mislim, prvostupanjskih i drugostupanjskih ima je između negdje oko, reći, 15-ak tih sudskih sporova. Što se tiče nekih većih, dakle jedno 3 su, ja mislim da je dakle spor preko 1 milijun kuna, tako da je to u tijeku. U zadnje vrijeme, kažem, nismo, mada se stalno radi na tome da se poboljšava komunikacija između pacijenata i liječnika i osoblja, dakle da se bolesnici upoznaju sa postupkom liječenja i tako dalje. Perspektiva ove bolnice iduće godine i dalje, kako ju vi vidite? Pa evo, upravo u ovom svem što ste rekli, nalazimo neko ohrabrenje u ovim činjenicama koje su ove godine proistekle. Dakle, iz toga da nam je, da smo prepoznati od strane ministarstva u tom smislu da su povećani i limiti i ovaj proces sanacije se provodi. Europski fondovi su tu, dakle ovih 40 milijuna kuna će značajno popraviti uvjete rada u bolnici. Kolege već sad imaju i sestre potrebu da me nazovu i da kažu dio opreme je već stigao, da je to odlično, da se to pokreće prema naprijed. Ono što nas veseli je dakle da i dalje imamo kadar koji može ovo sve izneti i proširiti i unaprijediti posao. Tome u prilog govore ne samo te njihove ove znanstvene i stručne titule, profesori, docenti, magistri, asistenti, dakle povećali smo i broj asistenata na fakultetu, nego i to da dakle redovito ovdje imamo okupljanja koja omogućavaju učenje drugim ljudima iz cijele Hrvatske, iz okolnih dakle zemalja, iz Bosne, iz Slovenije. Prošle godine smo imali 15 tečajeva prve kategorije, dakle mehaničke ventilacije, tečaj o brzom oporavku ERAS, mrmi tečaj, kongres preventive, sleep apnea tečaj, nefrološki sastanak, relicenciranje djelatnika za OHBP se odvija u Brodu, izdali smo priručnik dakle za hitna stanja, odnosno za masovne nesreće, tako da to sve što ti ljudi rade, dakle privlače da ljudi dođu dakle na tečaj prve kategorije u Slavonski Brod, da ovdje mogu podijeliti svoje znanje, da mogu neku vještinu naučiti i to je ono što nas veseli i to je ono što nas ohrabljuje da trebamo ići dalje.
Na taj način mislim da i mlade kolege, gledajući ove već etablirane starije koje privlače, dakle upravo ove sve druge kolege iz cijele Hrvatske, dakle iz regiona, mogu vidjeti da je Brod mjesto na kojem se može i napredovati i dobro naučiti posao i pokrenuti dakle svoju karijeru i postati profesor u Brodu i subspecijalista. Tako da mislim da ako se zadrži ovaj nivo o kojem sam do sada govorio, dakle financijski, koji naravno dakle sa ovim svim poteškoćama koje imamo oko nas, neće od nas napraviti švicarsku bolnicu, ali bar nam omogućuje da vidimo jedan trend napredovanja. I zbog toga evo molim mlađe kolege da nam dođu kad budemo imali dane, otvorene dane bolnice, kad budemo dakle slavili 120 godina postojanja bolnice na ovom mjestu, da dođu da se upoznaju s kolegama starijim koji mogu pokazati dakle šta je u Brodskoj bolnici izvodivo, šta se može naučiti i kako se može napredovati. Doktore Samlađiš, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Hvala vama, nadam se da je bilo korisno.